Sljedeća tema ovoga programa su želje i potrebe. Što želiš? Želje i potrebe su pokretač ukupnog društva. Različite su kod svakog pojedinca i razlog su za sve ono dobro i loše koje se događa oko nas. Prema teorijama brojnih psihologa, potrebe su sortirane u 5 osnovnih razina i poredane prema hijerarhiji. Prema ovim istraživanjima saznajemo da smo prvenstveno motivirani da ispunimo osnovne potrebe. Ispunjavanjem jedne razine idemo prema gore, uz piramidu, prema sve višim, višim i kompleksnim potrebama. Najniža razina su tjelesne potrebe. Hrana, voda, seks, sigurnost, krov nad glavom, pripadnost grupi ili obitelji. Razine potreba iznad tjelesnog su one društvene. Ljubav, prijateljstvo, intimnost. Nadalje, dolaze do izražaja, poštovanje, postignuće, osjećaj vrijednosti i doprinos. Najvažniji psiholozi ovoga stoljeća na vrh piramide stavljaju potrebu za samoostvarenje, koji predstavlja proces rasta i razvijanja osobe kako bi ostvarila maksimalan individualni potencijal. Polovinom prošlog stoljeća je otkriveno da su neke potrebe jednake instinktu i da imaju veliku ulogu u ponašanju čovjeka, a posebno u motivaciji da se nešto napravi. Prema Maslowu, potrebe su podijeljene u dvije kategorije. Takozvane te potrebe, koje spadaju tjelesne, sigurnost, društvo, poštovanje. Neispunjavanje tih potreba ugrožava život pojedinca. Be potrebe su potrebe koje nastaju zbog nečega što vam nedostaje ili nečega što želite. Pokazuju vašu želju da rastete, da se razvijate do ispunjenja svojih potencijala. Dokazano je na brojnim primjerima da ispunjenje tih najviših potreba je direktno povezano sa razinom sreće u životu. Čak je dokazano da potrebe za samoostvarenje i društvo su često ispred brojnih osobnih potreba. Ovo gore je razvidno iz društva u kojem živimo. Svaki dan gledamo ljude koji ispunjavaju društvene potrebe određene društvenim normama, iako nisu ispunili neke osnovne ljudske potrebe. Naprimjer, radije će kupiti dobar automobil na kredit prije nego što riješe stambeno pitanje, iako si ne mogu priuštiti taj automobil, ali to žele samo kako bi se uklopili u društvo koje misle da pripade. Znači, vezano uz potrebe i ono što nas zanima, a vezano je za ispunjenje ciljeva, je potreba za samo ispunjenje. Jer osoba koja želi više u životu je spremna i sposobna pravilno postaviti cilj i izdržati do njegovog ispunjenja. Po mom mišljenju, čovjek kako bi došao kvalitetno do ispunjenja ovih potreba, mora imati dobar temelj, odnosno mora prije toga ispuniti većinu rangiranih potreba. Dokaz ove su mnogi propali i kratkotrajni pokušaj, kratkotrajni uspjeh. Imate recimo ljude koji su obogatili preko noći, koji nisu riješili osnovne životne potrebe. Možda imaju kuću, hranu, stan, ali nemaju dobar odnos sa obitelji. Nemaju socijalni odnos, društveni status, ali imali su bogatstvo i novca. Mnogi će reći, zašto to meni treba? Imam krov nad glavom, hranu na stolu, obitelj i društvo koje me voli i poštuje. Zašto tražiti više? Naravno, da nije sve za svakoga. Ali prema mnogim teorijama, ono što čovjek može ostvariti, to mora ostvariti, kako bi ispunio svoj život i kako bi ga završio bez razmišljanja da li nešto. Navešću nekoliko karakteristika ljudi koji imaju potrebu za samoostvarenje. Realni su i prihvaćaju svijet oko sebe. Imaju jasnu i realnu percepciju sebe, ljudi i svijeta koji ih okružuju. Fokusirani su na problem, zainteresirani su za rješavanje problema u okružju i van njih sami, uključujući svoju pomoć drugima. Njihova glavna motivacija je osjećaj osobne odgovornosti i energije. Spontanost. Iako se mogu prilagoditi pravilima i društvenim normama, ovi ljudi su spontani u razmišljanju, ali i u djelovanju. Često su otvoreni i nekonvencionalni. Neovisnost. Još jedna karakteristika je da ovi ljudi trebaju neovisnost i privatnost. Iako uživaju u društvu, ovi pojedinci trebaju svoje vrijeme, kako bi razvijali svoj individualni potencijal. Na kraju zahvalnost. Ovi ljudi uvijek gledaju svijet sa ogromnim osjećajem zahvalnosti i čuđenja. Čak i najmanje iskustva im daju inspiraciju
i čine im zadovoljstvo. Na kraju, kao bonus, je vrhunska izvedba. Ako nešto rade, to čine na najbolji mogući način. Vrhunska izvedba im daje osjećaj zadovoljstva, ispunjenja, ekstaze i samopoštovanja. Osjećaju se samopouzdano, inspirirano, osnaženo i nagrađeno za svoj trud. Ovakvi osjećaji na čovjeka djeluju kao adrenalin i događa se da ovi osjećaji postaju važniji od osnovnih potreba kao što je ljubav, seks, društvo i sl. Tako da mnogi kreativci, inovatori, često zamijene želju i potrebu za ostvarenje sa onim ostalim što život nudi. Često se događa da u stalnoj potjeri za lovom i poslom zaborave zašto novac služi. Da je smisao uspjeha u poslu ostvarenje ciljeva koji će pozitivno utjecati na kvalitetu života općenito. A to znači zadovoljavanje svih pet razina potreba. Dakle, prema ovome gore, najvažnije je naći pravi balans i uskladiti svoje potrebe sa životnim ciljem. Naći pravu mjeru u ovoj hijerarhiji tako da zadovoljite sve potrebe, ali i potrebe drugih ljudi koji vas okružuju. Ako niste napravili pravi balans, nećete uspjeti ni u jednoj od kategorija posebno. Ako vam privatni život, obitelj i veze ne funkcioniraju, teško ćete ostvariti društvene potrebe. A bez društva okoline ne možete ostvariti ni vaše potrebe i ciljeve vezane za samoostvarenje. Ukratko, ne možeš biti uspješan dok ne posložiš sve kockice u svojoj životnoj skladnici. Kako bi ustanovili što stvarno želite, odnosno koje potrebe imate, nabili smo 30 osnovnih ljudskih potreba, stavili smo ih u formular, vježba 3, formular potrebe. Ispunite taj formular, isto tako, klikom na pošalji, ćete na vašu email adresu dobiti PDF dokument sa ispunjenim formularom, koji ponovo isprintajte i ponovo ga stavite u mapu sa ostalim vježbama.